Tko je čovjek? Čije ime i danas izaziva jezu. A njegovi postupci promijenili su tijek povijesti više nego i jedan rat. Upoznajte Sinanpašu. Vezira čija je sudbina bila ispisana krvlju, zlatom i vatrom. Noć se spuštala nad bosanskim planinama. Hladan vjetar prolazio je kroz guste šume, dok su se u daljini čuli samo lavež pasa. Iz malih kuća skrivenih među drvećem. U jednom zabačenom selu, daleko od raskoši i moći, odrastao je dječak za kojeg niko nije mogao ni zamisliti da će jednog dana drhtati pred njim cijelo Osmansko carstvo. Njegovo ime bilo je Sinan. Rođen među običnim ljudima, bez bogatstva i bez moćne porodice iza sebe. Sinan je vrlo rano naučio da u životu opstaju samo oni koji su spremni da budu jači od drugih. Bosna tog vremena bila je zemlja granica, sukoba i neizvjesnosti. Djeca su odrastala uz priče o vojnicima, sultanima i osvajanjima. Mnogi su sanjali da pobjegnu od siromaštva, ali rijetki su zaista uspijevali. Sudbina mladog Sinana promijenila se kada je kao dječak odveden u osmanski sistem koji je od talentovane djece pravio vojnike, činovnike i buduće vladare carstva. Bio je to surov put. Slabiji nisu opstajali. Greške se nisu opraštale. Ali upravo tamo, među stotinama drugih dječaka, Sinan je pokazao nešto što će ga pratiti cijelog života. Nevjerovatnu ambiciju. Dok su drugi učili kako da slušaju naredbe, on je učio kako da komanduje. Dok su drugi pokušavali preživjeti, on je sanjao vrh. U osmanskim školama i vojničkim centrima brzo je privukao pažnju svojih nadređenih. Nije bio samo sposoban vojnik. Imao je hladan pogled čovjeka koji uvijek računa nekoliko poteza unaprijed. Govorio je malo, ali je pažljivo posmatrao sve oko sebe. U carstvu gdje je jedan pogrešan korak mogao značiti smrt, Sinan je naučio najvažniju lekciju. Nikome ne vjeruj potpuno. Kako su prolazile godine, mladi Bosanac počeo je napredovati kroz vojnu hijerarhiju. Osmansko carstvo tada je bilo jedna od najmoćnijih sila svijeta. Njegove vojske osvajale su ogromne teritorije, a sultanova riječ bila je zakon od Balkana do Arabije. Ali iza zidova palače u Istanbulu vodila se druga vrsta rata. Rat ambicije. Veliki veziri, paše, janjičarski zapovjednici i dvorski ljudi neprestano su se borili za utjecaj nad sultanom. Osmanski dvor bio je mjesto gdje osmijeh često skriva nož. Sinan je to vrlo brzo shvatio. Nije jurio naprijed bez razmišljanja. Strpljivo je gradio svoju moć. Svaki uspjeh donosio mu je nove saveznike, ali i nove neprijatelje. Ljudi su počeli govoriti o njemu kao o čovjeku koji nikada ne odustaje. Njegov uspon bio je gotovo nevjerovatan. Iz bosanskih šuma stigao je do samog srca carstva. A onda je dobio priliku koja će promijeniti njegov život. Poslan je u rat. Osmansko carstvo tada je vodilo teške sukobe na više strana. Pobune su izbijale daleko od Istanbula, a sultan je trebao ljude koji mogu slomiti otpor bez milosti. Sinan je upravo to radio. Nije bio poznat po sažaljenju. Bio je poznat po rezultatima. Njegovo ime posebno će odjeknuti nakon pohoda u Jemen. To je bila zemlja teških planina, plemenskih sukoba i neprekidnih pobuna. Mnogi osmanski zapovjednici tamo su doživjeli poniženje. Vojske su nestajale u pustinjama, a pobunjenici su napadali iz zasjede. Ali Sinanpaša nije razmišljao kao drugi. Umjesto sporih i neodlučnih poteza, koristio je brutalnu disciplinu i strah. Njegove kampanje bile su krvave, ali efikasne. Gradovi su padali jedan za drugim. Pobunjenici su kažnjavani bez milosti. Kada se vratio iz Jemena, više nije bio samo još jedan paša. Postao je legenda. Ljudi su ga počeli zvati osvajač Jemena. Taj nadimak nosio je poput ratnog trofeja. Na osmanskom dvoru uspjeh je značio moć. Sultan je volio pobjednike, a Sinan je znao kako donositi pobjede. Ubrzo je dobio još veće zadatke. Tunis. Sjever Afrike bio je ključan za osmansku kontrolu Mediterana.
Španci i druge evropske sile pokušavali su potisnuti Osmanlije, a Tunis je bio od ogromne važnosti. Sinan Paša ponovo je pokazao svoju vojnu sposobnost. Njegove vojske bile su brze i organizovane. Nije dopuštao haos. Nije dopuštao slabost. Kada bi donosio odluke, nije razmišljao o milosti nego o pobjedi. Ubrzo je Tunis pao pod osmansku kontrolu. Njegovo ime sada se izgovaralo sa strahopoštovanjem. Ali što je bio moćniji, to je više neprijatelja stvarao. Na osmanskom dvoru niko nije mogao dugo ostati na vrhu bez sukoba. A najveći sukob čekao ga je sa čovjekom koji je već bio legenda. Mehmed Paša Sokolović. Dvojica ljudi sa Balkana. Dvojica muškaraca koji su iz siromaštva stigli do vrha carstva. Ali samo jedan mogao je imati najveći utjecaj nad sultanom. Sokolović je bio iskusan, inteligentan i opasan političar. Njegov utjecaj bio je ogroman. Imao je mrežu saveznika širom carstva i znao je kako funkcioniše dvor. Sinan Paša bio je drugačiji. Tvrd. Nemilosrdan. Gladni moći. Njihovo rivalstvo nije bilo samo političko. Bilo je lično. Dvor je bio podijeljen. Jedni su podržavali Sokolovića, drugi Sinan Pašu. Svaka odluka, svaki vojni uspjeh i svaki sultanov pogled mogli su promijeniti ravnotežu. Intrige su se širile hodnicima palače. Ljudi su šaputali. Savezi su se pravili u tajnosti. Dvor je bio podijeljen. Jedni su podržavali Sokolovića, drugi Sinan Pašu. Svaka odluka, svaki vojni uspjeh i svaki sultanov pogled mogli su promijeniti ravnotežu. Intrige su se širile hodnicima palače. Ljudi su šaputali. Savezi su se pravili u tajnosti. Izdaje su čekale iza svakog ugla. Sinan Paša znao je da u toj igri nema prijatelja. Samo privremeni saveznici. Kada je konačno postao veliki vezir, izgledalo je kao da je ostvario sve o čemu je nekada mogao sanjati. Ali prava borba tada tek počinje. Biti veliki vezir značilo je nositi ogromnu moć, ali i ogromnu opasnost. Jedna pogrešna odluka mogla je značiti pad, progonstvo ili smrt. Sinan Paša je znao kako preživjeti. Nevjerovatna činjenica ostala je zapisana u historiji. Čak 5 puta postavljan je za velikog vezira. 5 puta. To nije bila slučajnost. To je bio dokaz njegove sposobnosti da opstane u najopasnijem političkom okruženju svog vremena. Kada bi ga smijenili, nije nestajao. Vraćao se. Kada bi neprijatelji mislili da su ga uništili, ponovo bi pronašao put do vrha. Mnogi su se pitali kako. Odgovor je bio jednostavan. Sinan Paša razumio je ljude. Znao je kada treba biti brutalan, a kada strpljiv. Znao je kada treba šutjeti. Znao je kada treba udariti. Njegova moć rasla je zajedno sa njegovim bogatstvom. Ogromna imanja, pelit, vojske i sluge bili su dio njegovog svijeta. Ali Sinan Paša nije želio samo luksuz. Želio je ostaviti trag. Zato je gradio vakuf, džamije, mostove i javne građevine. Ljudi su znali da iza ratnika postoji i čovjek koji želi da ga historija pamti. Njegove zadužbine širile su se različitim dijelovima carstva. Zato je gradio vakuf, džamije, mostove i javne građevine. Ljudi su znali da iza ratnika postoji i čovjek koji želi da ga historija pamti. Njegove zadužbine širile su se različitim dijelovima carstva. Dok su jedni u njemu vidjeli heroja i velikog državnika, drugi su ga smatrali surovim čovjekom koji je do moći stigao preko krvi. I možda su obje strane bile u pravu. Jer Sinan Paša nije bio jednostavan čovjek. Bio je proizvod vremena u kojem je živio. Vremena kada su slabost i milost često vodili u propast. Njegovi vojni pohodi ostavili su iza sebe spaljene gradove, poražene neprijatelje i hiljade mrtvih. Ali upravo zbog tih pobjeda sultan mu je vjerovao. Ipak, kako su godine prolazile, carstvo se počelo mijenjati. Problemi su rasli. Ratovi su iscrpljivali državnu blagajnu. Janjičari su postajali sve moćniji i neposlušniji.
Pobune su izbijale na različitim stranama. A neprijatelji na dvoru čekali su trenutak slabosti. Sinampaša više nije bio mladi ambiciozni vojnik. Sada je bio stariji čovjek okružen ljudima koji su željeli njegovo mjesto. Mnogi su mu zamjerali pohlepu. Drugi su ga optuživali za brutalnost. Treći su tvrdili da je previše moćan. Ali niko nije mogao poreći jedno. Bio je izuzetno sposoban. Kada bi nastala kriza, sultan bi ga ponovo vraćao. Jer čak i njegovi neprijatelji znali su da Malokejo može voditi carstvo kao Sinampaša. Njegov život bio je stalna borba. Borba protiv neprijatelja. Borba protiv izdaje. Borba protiv zaborava. Pred kraj života. Sinampaša već je bio figura o kojoj su kružile brojne priče. Neki su ga opisivali kao genija politike. Drugi kao čovjeka koji bi učinio sve za vlast. Možda je istina bila negdje između. Ali ono što je sigurno jeste da je njegov put bio nevjerovatan. Od dječaka iz Bosne do jednog od najmoćnijih ljudi Osmanskog carstva. Malo tko je mogao zamisliti takav uspon. Još manje njih moglo ga je zaustaviti. Njegovo rivalstvo sa Mehmed Pašom Sokolovićem ostalo je jedna od najzanimljivijih priča osmanske historije. Dva čovjeka sa sličnim korijenima krenula su potpuno različitim putevima. Sokolović je bio poznat po mudrosti i dugoročnom planiranju. Sinampaša po sili i neumoljivosti. Njihova borba za uticaj pokazivala je koliko je osmanski dvor bio opasno mjesto. Tamo nisu pobjeđivali dobri ljudi. Pobjeđivali su oni koji su znali igrati igru moći. Sinampaša igrao ju je bolje od većine. Ali nijedna moć ne traje vječno. Vrijeme neumoljivo stiže svakoga. Kada je umro, iza sebe je ostavio ogromno bogatstvo, mnoge neprijatelje, ali i ime koje historija nije mogla zaboraviti. Njegovi vakufi i građevine ostali su kao nijemi svjedoci jednog turbulentnog života. A priča o dječaku iz Bosne koji je postao strah i trepet carstva nastavila je živjeti stoljećima.